Dobar večer, poštovani gledatelji. U Dnevniku donosimo. Izbor legitimnih predstavnika hrvatskog naroda, minimum ishod kojeg se neće ići, zaključilo predsjedništvo Hrvatskog narodnog sabora. Predsjednik federacije Marinko Čavara za Našo TV komentirao vehabijsku obuku djece u zimskom kampu Asker kod Tešnja. Gošća Dnevnika, federalna ministrica financija Jelka Miličević. Hrvatska radiotelevizija otvorila dopisništvo u Mostaru. Na funkciju kod Ljubuškog predstavljen zbornik radova u najstarijem muzeju u Bosni i Hercegovini. Sinoć premijerno izvedena predstava Preobražaj Hrvatskog narodnog kazališta Mostar. Publika oduševljena. Svečano otvorene 23. zimske olimpijske igre. Minimum na kojem inzistiraju predstavnici Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine u vezi s izmjenama izbornog zakona jest osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na svim razinama, ponovio je predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH Dragan Čović nakon današnje sjednice predsjedništva HNS-a. Opširnije u izvještaju mog prezimenjaka, našeg Tihomira Šutala. Izmjena izbornog zakona je nužna kako bi se osiguralo legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda, kazano je nakon današnje sjednice Hrvatskog narodnog sabora. Minimum na kojem insistiraju predstavnici Hrvatskog narodnog sabora oko izbornog zakona ili izmjena i dopuna izbornog zakona je osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na svim administrativnim razinama vlasti sukladno odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a to znači osigurati legitimnost u izboru članova predsjedništva, klubova, domova naroda i kad je u pitanju grad Mostar. Dok jedni pokušavaju riješiti političku situaciju u Bosni i Hercegovini izbornim zakonom, drugima ovakvo stanje odgovara, naglasio je Čović. Neki žele zadržati status quo, kao što je konkretno predstavnici HNS-a i HDZ-a žele na neki način riješiti bar ovaj minimum pitanja da u miru možemo organizirati izbore i poslije toga implementirati izborni rezultat. U drugom mjestu će ovdje doći gospodin Juncker 28. ili tu negdje, obilazeći ovog prostora, tad mu trebali pripremiti i predati upitnik, što opet ima jednu drugu političku dimenziju, ali dotad bi se trebalo znati dokle smo otišli sa pripremama zajedničkog stava koji može dobiti parlamentarnu većinu oko izmjena izbornog zakona. Lider HDZ-a kazao je kako se pregovori vode na svim razinama vlasti, ali je istakao i važnost vremena koji je pred političkim akterima. A moj pristup da se bilateralno razgovara i traži rješenje, pokušaj prepoznati eventualno ruke za taj sadržatelj koji može dobiti potporu parlamentu, bez toga je besmisleno ići, probali smo ići i drugačije, ali imate jako puno predstavnika, ključnih ljudi i evropske administracije koji i ovih dana ovdje, odnosno u Bosni i Hercegovini, pokušava prepoznati to šta je taj zajednički sadržaj. Znači, radi se na mnogo razina, vidjet ćemo rezultat. Ja se nadam da ćemo do kraja drugog mjeseca biti svjesni stvarnosti, kakva god da jest, pozitivna ili ova drugačija. Još 3 mjeseca je preostalo da se politički lideri dogovore oko izbornog zakona. Čović je poručio kako je to ipak dovoljno vremena da se ostvare minimalni zahtjevi koje traži HNS BiH. Javnost u Bosni i Hercegovini, ali i susjednim zemljama, uznemirile su snimke iz zimskog kampa Asker kod Tešnja, u kojem se djecu podučava radikalnim islamskim vrijednostima te raznim sportskim i boraličkim vještinama. I dok mnogi u tome vide vojno obučavanje djece, organizatori tvrde kako nije riječ o terorističkom kampu, već da žele da djeca steknu što više snage za, kako kažu, vrijeme koje dolazi. Radili se o sportskoj obuci ili pripremanju djece za rat, naš urednik Mario Vrankić pitao je predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Marinka Čavaru, koji mu je sinoć bio gost u talk show Dobar, loš, zao. Slični kampovi poput Askerovog radikalne orijentacije nisu novost u BiH, no ovaj put pozornost javnosti je zazvalo sudjelovanje djece u vježbama koje svojim obilježjima nalikuju i na vojne. Činjenica jedna da muđahedini i strani borci koji su došli još za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini da su ostali, pa još oni koji su kasnije odlazili na razna ratišta ovdje se obučavali za Europu i svijet, imao puno tih dokaza kroz ovaj protekli period. Jasno da koja im je namjera, s kojim ciljem, i puno puta pokazuje se to i kroz određene institucije da se fiktivno potpisuju neki ugovori, sporazumi o edukaciji, u stvari iza je faktički obučavanje budućih
ne znam nija više šta je ovo, da ne budem previše grub, ali to će se pokazati. Znači, s kojim ciljem izvan institucija, izvan državnih sustava se neko obučava djecu nečemu što nije vezan ono, sustav. Jasno da to, što mene prikrivaju, pogotovo oni koji su u službi takvih ljudima. Politika. Radi se o mladim ljudima, radi se o djeci kojima je najlakše isprat mozgove, kojima je najlakše manipulirati. Čavara se dotaknuo napuštanja jučerašnje sjednice premijera Novalića, što jasno stvara nepovjerenje u vladi federacije kada su u pitanju imenovanja na javne dužnosti, ali i ostale političke odluke. Gospodin Novalić je procijenio da neće biti onako kako je to njegova stranka demokratske akcije zacrtala, da može doći do preglasavanja ili izglasavanja nečeg drugog što oni ne žele. A to je reakcija na to što iz Saveza za bolju budućnost već godinu dana traži da se održi Skupština razvojne banke, a Skupština razvojne banke je vlada ove federacije. Godinu dana nije održano, tamo nije popunjena struktura koja može donositi odluke, odnosno nije popunjena struktura koja je po zakonu predviđena kako bi razvojna banka mogla funkcionirati. Tako da je niz nekih drugih odluka koje, da kažemo, otežava i osporava stranka demokratske akcije i danas je tražilo znači da se poništi natječaj po pitanju porezne uprave, izbora ravnatelja i zamjenika ravnatelja. Znači, to je tražila naša ministrica gospođa Jelka Miličević. To nije predsjednik vlade želio staviti na glasanje, jednostavno izišao sa sjednice, što jasno pokazuje da demokratska načela ne vrijedi ukoliko nije onako kako ja želim. Još nije poznato kakva pravila će donijeti Središnje izborno povjerenstvo i hoće li ih prihvatiti Ustavni sud, pune mogućih scenarija ove izborne godine. Ako nema rješenja, postoji li plan B i plan C? Vidite, svaki čovjek u bilo kojoj situaciji, ukoliko u drugoj situaciji nema izlaza, mora tražiti drugi izlaz. Ja sam nedavno to govorio, znači da je jedan ovakav unitarizam, radikalizam u celofanu građanskog, tjera Srbe na odcepljenje, Hrvate u treći entitet i to je očigledno. Teško je rješavati životne probleme dok tražite partnere u vlasti, a u isto vrijeme svi sumnjaju u zakulisne igre one druge strane. Unatoč tome, za političke aktere optimizam je nužan, makoliko on ima uporište u realnosti. Premijer Fadel Novalić jučer je napustio sjednicu federalne vlade nakon što je njegova zamjenica ministrica financija Jelka Miličević zatražila da se na dnevni red uvrsti točka iskazivanje nepovjerenja direktoru Federalne porezne uprave Šerifu Isoviću, što su podržali i SBB-ovi ministri. Sjednica je prekinuta, danas je iz SDA stigla optužba kako je Isovića pokušao smijeniti, kako su rekli, kladioničarski lobi. U studiju Dnevnika naše TV pozdravljam federalnu ministricu financija gospođu Jelku Miličević. Dobro veče, dobrodošli. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Dobro veče, Milene. Dobro veče vama i vašim suradnicima u studiju. I naravno, dobro veče gledateljima Dnevnika naše TV. Evo, idemo odmah iz prve ruke saznati što se zapravo juče dogodilo na sjednici federalne vlade, pa da je premijer Novalić, koliko znam, prvi put napustio sjednicu. Pa evo, to je situacija o kojoj ja nisam sretna što sam došla u priliku uopće da pričam. Vladu federacije čini znači šest ministara iz SDA i premijer, šest ministara iz HDZ-a i četiri ministra iz stranke za bolju budućnost. To znači da mi kao koalicijski partneri, niko od nas nema većinu, i da smo mi po prirodi stvari upućeni na koordinaciju, na suradnju, na razgovore, na kompromise. I juče na sjednici vlade, znači već se osjete u dogledno vrijeme problemi u radu vlade. Pokušali smo te probleme rješavati unutar zatvorenih prostora, ali nažalost juče se na sjednici desila vrlo nepredviđena situacija kada se prekršio poslovnik o radu federacije, gdje ne postoji institut prekida sjednice, gdje je, ja bih rekla, premijer i suprotno poslovniku zloupotrijebio svoj položaj i prekinuo sjednicu. Danas smo mi malo izučavali po prirodi stvari kad budu problemom da se svi vratimo na poslovnik o radu. I ja mislim da premijer mora dobro sagledati čin, odnosno svu tu situaciju i da se mi moramo ponovo sjesti i dogovoriti o nastalom problemu. Premijer Novalić je ministrici praktično na taj način spriječio izglasavanje nepovjerenja direktora federalne porezne uprave. Juče nije bilo uopće na dnevnom redu izglasavanja nepovjerenja direktora porezne uprave. Znači, to je nešto što se i danas cijelo vrijeme pokušava prezentirati u javnosti.
Znači, o čemu se radi? Porezna uprava je sastavni dio Ministarstva financija i po procedurama, proceduru izbora direktora i zamjenika direktora provodi Agencija za državnu službu. Dalje se na prijedlog ministra financija, isključivo na prijedlog ministra financija, donosi odluku o postavljenju direktora i zamjenika direktora. Naš raspisani natječaj raspisan je prošle godine u 6. mjesecu, neprirodno je dugo i trajao. Od prijavljenih kandidata, 8 kandidata za direktora, samo je jedan kandidat prešao onaj prag. Znači, ovi 7, ne znam uopće odakle im hrabrosti, pa nisu, ne mogu reći da nisu uspjeli preći taj neki minimum da se nađu na listi uspješnih. Koji je taj, ako se smije znati, koji je prešao prag? Šerif Isović, on je direktor VD, sadašnji direktor Porezne uprave. I meni je u svim tim kombinacijama, našim dogovorima, u svim našim dosadašnjim aktivnostima bilo prirodno i direktor, sadašnji VD direktor i VD zamjenik direktora, da su to ljudi na koje mi računamo u punom kapacitetu. Za zamjenika direktora, zanimljivo, od 5 prijavljenih članova niko nije prešao taj prag, pa ni sadašnji VD direktor. Hoćete reći da to upućuje da je natječaj na neki način? Ne upućuje, nego su u međuvremenu kada je se to izdešavalo, počele su stizati raznorazne špekulacije, pritužbe na sastav komisije, na način, na sukobe interesa, na članove komisije. I onda smo mi, da bi zaštitili instituciju natječaja, instituciju porezne uprave, instituciju direktora i zamjenika direktora, a i tehnički nismo mogli provesti taj natječaj, jer je natječaj raspisan za direktora i zamjenika direktora, a za zamjenika direktora nema kandidata. Znači, rukovodeći se svim tim, mi smo, a upozorila nas je agencija da na njihovo mišljenje moramo odgovoriti u roku od 5 dana i ja kao resorni ministar na vladu sam da bi zadovoljila te rokove, predložila da mi obustavimo natječajnu proceduru i da potvrdimo direktora i zamjenika direktora koji su i sad VD-ovi, jer su međuvremenu promijenila ta neka naša uredba, da ih ponovo potvrdimo za direktora i zamjenika direktora i da ponovo raspišemo natječajnu proceduru. Što je logična odluka? Logična je odluka. U međuvremenu su se dešavale neke vrlo neobične stvari koje su meni upale sve alarme. Jer se dok je nije ni došao na dnevni red, pojavilo se na Kliksu, pojavilo se na Faktoru, na tako nekim portalima. Upravo ovo, hoće neko da smijeni direktora, hoće neko da neki se lobi uključuju. Kad je došla ta točka dnevnog reda, jednostavno se pokušalo reći da mi nismo ispoštovali proceduru, pošto je ispoštovana procedura, pošto je Ured za zakonodavstvo na sjednici tu bio i dao mišljenje da je to sve u redu. Premijer je prekinuo sjednicu i mi smo nekako ostali zbunjeni. I ja bih rekla, ja kao član vlade i do premijer, mislim da su zakazali naše tehničke službe sve u tom trenutku. Sad kad malo analiziramo, mi smo trebali završiti tu sjednicu. Ako nije bilo premijera, to su bila dva do premijera i trebali smo tu točku izvesti. Dobro, hoćete li insistirati da se to nađe na dnevnom redu sljedeće sjednice, bez obzira na postupak premijera Novalića i na toj sljedećoj sjednici i ministra iz SDA? Pa dobro, imamo mi neko negativno iskustvo. Naš premijer je po funkciji član, odnosno predsjednik Skupštine Razvojne banke, gdje jedino može sazvati skupštinu, a i trebao je sazvati do 31.5. A zašto je ne saziva? Čujemo da tamo treba financijska policija. I to je bilo jučer na dnevnom redu. On jednostavno je, ja bih rekla, zloupotrijebio svoj položaj i svoj ovlast kao predsjednika skupštine i do dan danas nije sazvao skupštinu. I jučer smo mi to kao vlada i ujedno i kao članovi skupštine insistirali na jednoj informaciji i tu informaciju prihvatili i donijeli zaključke gdje tražimo od premijera da se zove Skupštinu kao najviši organ Razvojne banke gdje će se o svim problemima funkcioniranja Razvojne banke raspraviti. U medijima se mogu pročitati informacije kako se tamo svašta događa. Juče je bila informacija da je financijska policija da treba ući u Razvojnu banku. Je li to možda razlog, dakle, te moguće malverzacije, razlog zbog čega premijer ne saziva Skupštinu? Pa ja bi sada, kad ovako sve vratim, malo pođem slagati. Možda sam se ja cijelo ovo vrijeme bavila nekim drugim stvarima. Mi smo imali reformsku agentu, mi smo imali zadatke, mi smo imali obveze po pismu namjere i čini mi se da smo predvodili, odnosno vukli te reformske procese. Za to vrijeme se dešavale vrlo neobične stvari
i postoji, ja sad sam uvjerena da za sve to što se dešava postoji debeli razlog i neko nekoga krije, neko nekoga štiti i ne želi da se nešto zna. To sad odgovorno tvrdim i sigurno ću kao član vlade insistirati na svim tim stvarima da neovisne kuće utvrde što se dešava. Na kraju krajeva to su sve novci poreznih obveznika i mi imamo odgovornost i kao predstavnici izvršne vlasti, a na kraju krajeva i ti kojima je povjeren upravljanje tim sredstvima, da se vrlo transparentno i odgovorno sva sredstva i resursi koriste na svim razinama. Kad pričamo o rezultatima porezne uprave, ja sam danas također čitala to razne špekulacije i bila sam nesretna kada sam cijelo vrijeme to priča kako su to rezultati jednog čovjeka. U poreznoj upravi vrijedno radi 1255 namještenika i državnih službenika. Da, SDA je rekla da ga kladioničarski lobi to želi smijeniti, gospodine Isović. I ja kažem, u vrlo teškim uvjetima su ti ljudi radili. U međuvremenu su se mnoge stvari njima desile da im je lakše zaraditi. Znači, zakonski okvir je drugi jasnije postavljen. Sužen je prostor za određene manipulacije. Date su njima određene ovlasti, odnosno alatke, i uz jednu koordinaciju i vlasti i zakonodavstva i pozitivnih okruženja. I na kraju krajeva rasta svih prihoda rastu i prihodi koje prati, odnosno kontrolira porezna uprava. Znači, ja evo ovom trenutku poručujem i uposlenicima porezne uprave. Mi smo ponosni na rezultate porezne uprave. Oni su dijelom i rezultati i direktora i zamjenika direktora porezne uprave. Nijednog trenutka iz Ministarstva financija mi nismo rekli da ne računamo na te ljude. Ali sva ova špekulacija i dešavanja upućuju na to da se dobro treba promisliti, dobro izanalizirati zašto je se ovo ovako desilo ova dva dana bez ikakvog povoda i bez ikakvog, ja bih rekla, zle namjere i nakane. I sad se ja uistinu pitam jesmo li mi dirnuli u neke procese, u neke stvari za koje nismo, nesvjesno smo možda pokrenuli, koje su izazvale ovakvu reakciju. Ministrice, danas je kreditni odbor MMF-a zasjedao. Imate li informaciju je li odobrena ova sljedeća tranša Bosni i Hercegovini? Koji iznos i kako će to biti raspodijeljeno među entitetima? A evo, znači, taj aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom je u istinu aranžman, odnosno potpora svim reformskim procesima federacije i ja očekivam da mi nastavimo i poslije ove tranše dobru suradnju, jer je to sve nešto što bi ja predložila, znači, da jeste. Odobren je, to je neki 150 miliona, od toga je jedna trećina Republici Srpskoj, dvije trećine Federaciji. Zašto će biti utrošen? Oni su redoviti financijski primici, odnosno redovita proračunska sredstva i oni su raspoređeni, odnosno usvojeni po proračun za 2018. godinu. Vlada Federacije jučer je usvojila plan Agencije za privatizaciju gdje je predviđena privatizacija nekoliko kompanija, među ostalim i Sarajevo osiguranja, Energo Petrola i našeg Mostarskog aluminija. Kada bi se trebalo krenuti s tim i kojom metodom će vlada prodati svoje udjele u tim tvrtkama? Pa to su sve firme koje su se nalazene na listi manjinskog vlasništva federacije i one su, znači, od 2015. na toj listi. S te liste su se uspješno završili privatizacijski proces za fabriku duhana Sarajevo i za Bosna Lijek i ostale su ove tvrtke koje ste vi rekli. Usvojen je program rada Agencije za privatizaciju. Oni se ponovo nalaze o metodima i načinima. Te procese pokreće, odnosno koordinira Agencija za privatizaciju, donosi određene odluke vlada i to je nešto što ćemo mi insistirati da bude transparentno, da bude odgovorno i da bude, ja bih rekla, dostupno svim zainteresiranim stranama. Kako će to ići, to ćemo evo vidjeti kako će odgovoriti tržište na sve naše ponude. Za kraj ovog vašeg gostovanja da vas pitam, hoće li Vlada Federacije pomoći radnicima hotela Aero, kao što je recimo pomogla sa višemilijunskim iznosima u vezivanju radnog staža radnicima Željezare Zenica? Pitanje uvezivanja staža je uistinu jedno teško pitanje u Federaciji koje, nažalost, još nije riješeno. U ovom trenutku se pojedinačno i sporadično uvezuje staž. Ja bih rekla, ima jedan određena količina sredstava i sad je to naprosto nastao stampedo ko će prije do tih sredstava. I čini mi se da mi nismo utvrdili kriterije gdje se može reći da isti pristup imaju svi tim sredstvima. Radnici, odnosno uposlenici bivšeg hotela Aero su stvarno u jednom problemu. Sve ih nekako od sebe odmiču, ali ja mislim da mirovinski fond će morati, čini mi se, biti predvodnik tih svih procesa i pregovora zajedno sa vladom i zajedno sa uposlenicima bivšeg hotela Aero. Gospođo ministrice Miličević, hvala vam lijepa na sudjelovanju u Dnevniku.
Hvala vama. Evo, ja sam se lijepo osjećala, lijepa vam studio i želim vam puno uspjeha u radu. Hvala još jednom. Nakon pune 4 godine stanke, dopisništvo Hrvatske radio televizije je ponovno otvoreno u Mostaru. Svečanosti otvorenja održano je u zgradi Napretka, nazočio je veliki broj uzvanika iz političkog i javnog života. Među inima i ravnatelj Hrvatske radio televizije Kazimir Bačić i predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Tamo je bila i naša Ana Bodiroga. Ovo je značajan dan za Hrvatsku radioteleviziju, jer su kvalitetno izvještavanje o radu javnih ustanova i svih društvenih pitanja, kao i o međunarodnim odnosima, osobito sa susjednim državama, važne zadaće javnog medijskog servisa, rekao je glavni ravnatelj HRT-a Kazimir Bačić. Želim istaknuti kako je otvaranje dopisništva u Mostaru jedan od pokazatelja skrbi Hrvatske radioteleviziji za hrvatski narod u BiH. Poznato je da je Bosna i Hercegovina, a posebno status ovdješnjih Hrvata, jedno od najvažnijih vanjsko-političkih pitanja. Sa Bosnom i Hercegovinom imamo najdužu granicu i u tom kontekstu osobito je važan podatak da Hrvati u Bosni i Hercegovini još uvijek nemaju program javne televizije na svom materinjem jeziku. Stoga Hrvatska radiotelevizija stalnim praćenjem zbivanja u BiH nastoji popuniti tu prazninu, pa uz česte priloge u informativnim emisijama, kako radijskim, tako televizijskim. Imamo također redovite tjedne emisije Pogled preko granice, Hrvati u BiH, i imamo također emisiju Tu i tamo. Predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović smatra kako će se otvaranjem dopisništva informacija o poziciji hrvatskog naroda i stanja u Bosni i Hercegovini vjerodostojno i pravovremeno prenositi. Ja mislim da je jedna ogromna šteta za sve nas u Bosni i Hercegovini, to hrvatski narod u nedostatku. Evo, kako smo kazali, kanala na hrvatskom jeziku su stavili javnog emitera u Bosni i Hercegovini. Naravno, uz pohvalu smo danas uradili, siguran sam, kvalitet par onih informacija koji će promijeniti vidno odnose, sliku odnosa u Bosni i Hercegovini, početak ove osobite pozicije hrvatskog naroda. Ja sam siguran da će ovo nas osnažiti i ojačati da još ubrzanije riješimo pitanje kakve god prepreke na tom putu bile i stvarno osiguranja onog prava jednakosti građana i naroda diljem svijeta kao najviše demokratskog prava, prava na informiranje na svom jeziku da bi pitanju sustavljanih emitera u Bosni i Hercegovini. O značaju današnjeg otvaranja dopisništva i prisutnosti HRT-a u Bosni i Hercegovini govorio i državni tajnik Središnjeg ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas. Otvaranje dopisništva koje moram ovdje nesporno reći, Središnji državni ured zagovarao i na neki način podržavao tu ideju, pričam se od samog početka, nije samo dobar poslovni angažman. Dapače, otvaranje dopisništva je snažna poruka zajedništva jednog naroda u dvije domovine, poruka koja govori o tome što Republici Hrvatskoj znači hrvatski narod koji živi u Bosni i Hercegovini. Vjerujem da će teme koje će ovo dopisništvo otvarati na neki način još više posvijestiti i senzibilizirati Hrvate u Republici Hrvatskoj da što bolje sagledaju i vide koji jesu to problemi i s čim se sve suočava hrvatski narod u svom svakodnevnom životu u Bosni i Hercegovini. Od danas će prisutnost HRT-a u Hercegovini biti znatno veća, ali informacija iz Mostara i Hercegovine na HRT-u bit će značajno više. Ravnateljstvo HRT-a najavilo je skoro otvaranje svog dopisništva u Sarajevu, koje će pokrivati glavni grad Bosne i Hercegovine te hrvatska područja u Srednjoj Bosni. Potvrda sve snažnijeg ne samo medijskog, već i političkog prisustva Hrvatske u Bosni i Hercegovini, posebice među Hrvatima, je i današnji posjet predstavnika Državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske Zvonke Milasa i državne tajnice u Hrvatskom ministarstvu vanjskih i europskih poslova Zdravke Bušić Studentskom centru Sveučilišta Mostar, kojeg hrvatska vlada i financijski podupire. Naša Marlena Knezović javlja kako je Milas najavio nastavak pomoći. Prepoznavši značaj rada Studentskog centra Sveučilišta u Mostaru, Vlada Republike Hrvatske između ostalog financirala je sportske udruge. Taj projekt koštao je 80.000 kuna.
To je bio i povod da Hrvatsko izaslanstvo porazgovara sa sportašima studentskog centra. Ovo što čini studentski centar Mostar, dakle spoj svega onoga što potpunjuje i zaokružuje studentski život, ali i one vrijednosti, dakle sport i učenje uvijek išlo skupa i ko to uspije na neki način kombinirati, a vidim da to ovdje vrijedi, vidim da imaju klubove od odbojke, košarke tako dalje koji doista imaju vrijednost, dakle maltene u profesionalnom smislu, onda je to pokazatelj da se ovdje dobro radi i da je treba pomoć. Financijalno je znači jedan dio putovanja, znači turnir, znači sva sportska oprema za sve klubove, turnir u Austriji i turnir u Hrvatskoj i pojedina domaćinstva, organizacije utakmice i sve ostalo. Zvonko Milas, predstojnik Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, nije krio oduševljenje ostvarenim projektima i uspjesima studentskog centra. Najavljena je i buduća potpora hrvatske vlade. Prošle godine smo pomogli sa 80.000 kuna, ove su godine rekli da će pomoći neke druge sadržaje u premanju doma, na primjer frižidere, svaka soba ima frižidere ili klima uređaja, tako nešto slično. Znači financirati naše takmičenja unutar BiH i van BiH. Pa gledajte, suradnja postoji kao sa svim drugim sličnim institucijama, udrugama, dakle i na neki način županijama, odnosno općinama gdje je hrvatski narod, dakle to je cijela Bosna i Hercegovina, ali za ovakve projekte, za ovakvu djelatnost, ne samo da možemo obećati, nego poticat ćemo da se ovako radi, ovako funkcionalan, dobar, pametan, dakle nastavi, sigurno ćemo ga pomagati dalje. Iako je studenata manje u odnosu na prethodne godine, studentski centar to ne osjeća. Svi smještajni kapaciteti su prepuni. Studenti ostvaruju izvrsne rezultate. Studentski centar se između ostalog može pohvaliti iz 5 sportskih klubova. Jeste li znali da se najstariji muzej u Bosni i Hercegovini nalazi u Franjevačkom samostanu na Humcu kod Ljubuškog? Utemeljen je prije 134 godine, a u njemu se nalaze eksponati još od kamenog doba. Sinoć je predstavljen zbornik radova ovoj najznačajnijoj muzejskoj ustanovi u Bosni i Hercegovini. Na Humcu je bila naša Maja Pažalić. U povodu obilježavanja 130. obljetnice Franjevačkog muzeja na Humcu, sinoć je predstavljen zbornik radova. Posvećen je kulturno-povijesnoj baštini Ljubuškog. Najveći dio radova odnosi se zapravo na lokalitet Gračine i općenito boravke različitih rimskih legija i pomoćnih trupa koje su boravile na ovom prostoru, koji je vezan uz najvjerojatnije bijeste rimsko. A također jedan dio se odnosi i na širi prostor, to jest naronitanski prostor u kome je ovaj prostor gravitirao u doba antike. Od radova koji su zastupljeni idu od prapovijesti, gdje imamo cetinsku kulturu koja je pronađena ovdje nedaleko u Drinovcima, zatim ranokršćanske objekte koji su nađeni na prostoru Vitine i, kao što sam rekao, ovo što se veže u sam lokalitet Gračine, odnosno sve ono što je pripadalo tom vojnom logoru, odnosno trupama koje su boravile na ovom prostoru. Kulturno-povijesna baština vrijedno je bogatstvo Ljubuškog, a da je u dovoljnoj mjeri prepoznato pokazuje kako ovaj zbornik radova, tako i pažnja brojnih posjetitelja koju je privukao tijekom predstavljanja. Tisuće i tisuće godina povijesti čuva Franjevački muzej ovdje na Humcu, a samo dio kulturno-povijesne baštine nalazi se u ovom zborniku radova koji vrijedi pročitati. A muzej svakako vrijedi posjetiti. Eksponati koji se u njemu nalaze stari su od 14.000 godina prije Krista pa sve do 12. stoljeća. Najznačajniji eksponat je naša humačka ploča u kojoj se govori da je postojala tu nekada crkva Svetoga Mihovila koju zida Uskrsni i svim bretovi njega žena Pavica koji daruju tu crkvu i dakle eksponat su uglavnom onim čime se ljudi u to doba služili, dakle mačevi, oružje, numizmatika i mnoge druge stvari, kamene stvari, dakle gdje možemo evo proučavati povijest našega naroda. Muzej na Humcu nastao je davne 1884. godine zahvaljujući Fra Anđelu Nujiću. Danas predstavlja veliko blago koje čuvaju hercegovački Franjevci. Zahvaljujući njima, ali i brojnim ljubušacima, prošlost ovih prostora prezentirana je i u ovom zborniku radova. Gospode Bože naš,
Lijepo, nema šta. A naša vrijedna reporterka nakon svečanosti na Humcu još je stigla i na premijernu izvedbu predstave Preobražaj u Hrvatskom narodnom kazalištu u Mostaru. Glumca i redatelje Mostarska je publika ispratila frenetičnim i dugotrajnim pljeskom, a nakon izlaska iz dvorane posjetitelji nisu krili oduševljenje ni pred našim kamerama. Najmanju ruku impresioniran sam. Kafkino djelo na jedan modern, suvremen način pretočiti modern život. Glumačka ekipa je to jako dobro odradila. Mislim, vidjeli ste po pljesku kako je to na kraju zasluženo. To je sve što mogu reći. Predstava je izvrsna, zaista duboko me je dojmila. Jednostavno likovi, način kako je izvedena. Čestitao sam upravo ravnatelju, zaista jedno oduševljenje mojih sat vremena uživanja, odmora uz ovakvo djelo, savršeno. Hvala. Baš mi je prijalo ovaj sat i 5-6 minuta. Malo neobičnog, malo je noviteta u predstavi u odnosu na prve predstave koje su dala. Treba li nam više ovakvih predstava u Mostaru? Pa mogu vam reći da treba. Može, neka je nešto novo, jer ovo je neobično sad za mostarsku publiku. Sve komplet, od glume, scenografije, kostima, prava avangarda. Prekrasna je predstava, za svaku preporuku. Eto, to je to. Možete li izdvojiti neki dio posebno što vam se dojmio? Preobražaj. Tu se treba koncentrirati 100%. Fenomenalno. Stvarno je. Svaku preporuku predstavlja. Osobito gluma Bojana Verbake. Sve pohvale. Sjajno sve, izvrsno. Dobra adaptacija, dobra gluma. Pozitivni dojmovi posebno. Nisam još sredio utiska da bi nešto rekao što bi bilo zanimljivo. Jer predstava je bila zanimljiva. Šta imam ostalo mi ja reći? Uživao sam. Ja. Publika je sve rekla o predstavi Preobražaj. Nemamo što dodati. Na redu su sportske vijesti. U studiju urednik naše sportske rubrike Marin Sutton. Marine, najvažniji sportski događaj pretpostavljam je otvaranje 23. zimskih olimpijskih igara. Tako je. U sljedećih 17 dana natjecanja počinju svakog jutra u 9 sati po lokalnom vremenu, po našem vremenu u ponoć. Za 102 kompleta medalja borit će se čak 2900 sportaša iz 92 države. Među njima bit će i četvero bosansko-hercegovačkih olimpijaca. Svečano se održava pod sloganom Mir u pokretu. A na programu zimskih olimpijskih igara bit će zastupljeni sljedeći sportovi. Alpsko skijanje, biatlon, bob, snowboard, skijaško trčanje, hokej na ledu, ski skokovi, brzo klizanje, karling i skijanje slobodnim stilom. A u srijedu je odigrano 18. kolo košarkaške lige 11. Mnogo dobre košarke već nas očekuje sutra. Široki je u sjajnom nizu od 4 pobjede. 5. uzastopnu pobjedu Širokobriježani traže već sutra kada su gosti u Sarajevu drugoplasiranoj ekipi Sparsa. Sigurno jedna od boljih ekipa, igraju stvarno finu košarku. Međutim, evo mi imamo 4 pobjede u nizu, puni smo samopouzdanja, otićemo odigrati jednu mušku utakmicu. Probat ćemo pobjediti jer sigurno da u odnosu na prvu utakmicu kad smo ih vodili 17 razlike nesretno izgubili, to je pokazatelj da s njima možemo igrati i tražit ću od svojih momaka maksimalan pristup kao što daju u svakoj utakmici. Nadam se da ćemo malo pametnije odigrati i da ćemo dobiti priliku možda i gore u nekoj egal završnici da odnesemo bodove. A ekipa Studenta sve dalje od lige za prvaka. Nakon 2 uzastopna poraza u dvoranu na Bijeli Brijeg stiže ekipa Vogošće koja se pojačala s nekoliko iskusnih igrača. U prvom dijelu sezone pobjedili smo ih na domaćem terenu. Sad oni dolaze k nama, nadamo se pobjedi i da ćemo sve od sebe da pobjedimo. Doveli su 2 jako dobra pojačanja, 2 Amerikanca na poziciji beka i centra. Za sad su pokazali dobre rezultate, pokazali su se dobrim pojačanjima. Nadamo se da ćemo ih zaustaviti i da neće pokazati to proti nas. Ovaj susret je na rasporedu sutra u 17 sati u dvorani na Bijelom Brijegu. 3 sata poslije, odnosno 20 sati, u istoj dvorani sastaju se Zrinski i Kakanj. Uz ove susrete još igraju Bosna Bošnjak i Radnik Sloboda.
A rukometaši Zrinskog otputovali su danas u Rusiju gdje ih očekuje dvomeč osmine finala Challenge Kupa protiv ekipe Krasnodara. Unatoč dalekom putovanju i kvalitetnom protivniku, Mostarci su optimistični i traže prolaz u četvrt finale. Podsjetimo, Zrinski je izborio osminu finala uvjerljivim pobjedama nad ekipom Batumija iz Gruzije. Prvi susret već je na rasporedu sutra od 18 sati, a uzvrat se igra u nedjelju u 16 sati. I za kraj jedna vijest iz odbojke. Odbojkašice Studentskog odbojkaškog kluba Mostar večeras od 18 sati započele su svoj meč protiv Slobode. Prvi set otišao na stranu gošći rezultatom 17-25, no drugi set je otišao na stranu domaćih igračica, a bilo je 25-20. Eventualnom pobjedom Sok Mostar bi se približio onom osnovnom cilju prije početka sezone, a to je sigurno ostanak u ligi. I to su bile najvažnije sportske vijesti za danas. Hvala ti, Marine. Poštovani gledatelji, vama hvala na pažnji. Ostanite uz program naše TV i od 20 sati pogledajte Zrcalo tjedna kolege Jurice Gudelja. Tema je zanimljiva, aktualna, hrvatsko-bošnjački odnosi. Doviđenja, poštovani gledatelji.